Vi mislite na nekoga kojega već dugo niste vidjeli, niste ništa čuli i možda ste čuli, ali ne znate kako je to, ne znate kako misli za vas i kako priča i drugima. Onda hoćemo danas pogledati o čemu se tome svemu radi. Ako se to i tiče vas, onda ste ovdje dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic, ja sam Jana. Sve vas srdačno pozdravljam i volim vas iz dubine moga srca. Žalim vam svu snagu, svjetla i zdravlja i ljubavi. Oni koji se još nisu proklatili mogu to sada napraviti dolje desno. Besplatno naravno, a oni koji bi htjeli privatno čitanje, lijevo piše vidi više, potisnite tamo i naći ćete sve moje podatke, email adresu i Facebook stranicu. A sada idemo odmah na čitanje. Veselim se naravno uvijek na vašim komentarima. Pišite mi kako ste rezonovali. Dajte mi lajkiće. Možete mi pisati i na Facebook i na e-mail. Tamo odgovaram. Idemo da vidimo kako on misli o nama. Što priča drugima za nas. Što se dešava kod njega. Je li ima dobre misli, loše misli za nas, kuda to sve vodi, da vidimo kuda to sve vodi. Ima briga ovaj čovjek pored sebe zbog posla, stalno nas prati posao, zadnji video, misli na neku... na sastanak sa vama koji je imao, htio bi vam misli na jednu poruku zajedništva da vam poruči, da odluči, da nešto završi konačno i to konačno da završi sa jednom drugom osobom sa kojom je u vezi i u buduće oni će se rastati. To je nekada bila jako dobra veza, ali nije sada više. Bio ih je bogat brak, bilo je tamo ljubavi i ona misli na njega, na posao, izgubilo se puno toga. Ima ovdje rješenja za ugovore, nešto se prekinulo, ima ljubavne, ima ljubavnog, velikog ljubavnog razočaranja. On ima, gotovo je to, pored nje je nova osoba. Pored nje je nova osoba i ona misli na to kako da to riješi sa njim. A ovdje su valjda poslovno povezani i moraju riješiti puno tih stvari. I on misli na to. Misli da je prevaren. Misli da je to bilo lukavo i da će to biti lukavo. Nema više povjerenja niti u nju, niti u nikoga. Da je ta ljubav što je se završila je samo za njega neka prepreka u romantiki i izgleda da će ovdje se riješiti sve zajedno, mora paziti da ne bude bio prevaren, ovdje su velike prevare, velike bolesti u ugovorima sa drugima, odluke, sudske čak i nevjerojatno je nekako je ovdje tako zauzet, tako zabavljen da ljubav je ovdje htio bi, ali to treba odlučiti kao da je sve nekako za njega
se riješilo, kao da je sve za njega umrlo, ono što je trebalo biti sretno su tužne vijesti, boluje pod tim, a vi ste daleko u njegovoj prošlosti i pravi si brige i za vas. I da vam kažem iskreno, taj čovjek je tako zauzet sa njegovim poslom, mada ste kraljica ovog života, da ste kraljica svemira, nema momentalno vremena niti mjesta u njegovoj glavi, u njegovim mislima, da razmisli o vama kako da ide dalje, jer ovdje je sada pitanje povjerenja. On čeka da to sredi svijet duhovni, da dođe dobra prilika i da vidimo što priča drugima o vama, jer ovdje ne vidim da nešto priča o vama, vidim više da ste vi neko za koga se brinuo, ko je bio sretan i za koga se osjeća da su ga prevarili. On je vas voleo i sada je tako da kaže ne očekivam više ništa, ne očekivam više ništa od nje, moja ljubav, sve što sam mislio, sve što mislim se preokrenuo, duhovni svijet je protiv toga, je protiv mene i kaže ja sam bio i trebao bi biti osoba, partner njegovog života valjda, ali nije bilo, prestalo je, to bogatstvo više nema, izgubio sam sve što je meni bilo vrijedno. Nema više puta tamo nigdje, tako priča za vas. Ne vidim neki put za vama u budućnosti, jer kaže tu je duhovni svijet pred od toga i samo što mu preostaje da su nade da se to odluči pravedno od duhovnog svijeta. Hoću sada vidjeti ako će ipak doći do pokreta između vas. Ta bolest će proći. Proći će i to će se riješiti. I dovodi sa vama. Jednu kartu molim vas ovdje sa vama. Da ste vi ta osoba i bolest će proći i misli još uvijek vi ste ta osoba njegovog života, ali da nema to samopouzdanje, da ide sa vama dalje, da vidimo što je ovdje. Biće ovdje dole gore, jer nade su tu, novi početak, nemamo hrabrost, onda opet hoćemo to sreću, očekivamo neku sreću, izgubili smo pod nogama, izgubili smo naš dom. To znači i, kazat ću vam jedno ovdje po tome, ako vi odlučite ipak novi početak koji bi mogli odlučiti i mogla bi biti vaša sreća, tu sreću ćete platiti jer ćete izgubiti vaše domove, morate otići negdje drugdje daleko. To od mene, želim vam sve najbolje, dobre odluke, ima mogućnosti, on nema samopouzdanja. Do drugi puta, volim vas puno, puno pusica.